Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Mislim da će danas biti jako žestoko jer evo još dok nismo ni počeli emisiju jako se žestoka rasprava ovdje u studiju rasplamsala. Za početak, za uvod umjesto moje najave citat iz knjige o kojoj ćemo danas govoriti. Ovako ide citat. Mislio sam da ćemo one koji su nas proganjali, tukli, mučili, raseljavali i ubijali jednoga dana izvesti pred optuženičku klupu i da će nam djeca živjeti u slobodnoj Hrvatskoj i da joj neće djeca tih istih otimati kruh iz usta. Nismo u tome uspjeli. Hrvatska nije dio onoga što smo svi mi sanjali i zapravo više ne znam da li je ovo što danas gledam san ili java. Evo, to je citat iz knjige Kako je UDBA stvorila Hrvatsku autora Ivana Krmpotića, kojeg pozdravljam u studiju. Hvala. Dobro nam došli. Biće žestoko, to sam sigurna. A evo u studiju pozdravljam i profesora Josipa Jučevića koji je zapravo recenzent knjige. Jako je zapravo poznato nam je da ste prilično upoznati sa ovakvim temama koje nas sve više i više sve mislimo riješit ćemo se te rečenice UDBA je naša sudba, ali kako vrijeme prolazi nikako. Ali moram reći, malo je pesimističan ovaj jedan dio vašeg uvoda, ali ipak nekako se nadam da neće to baš biti tako, da ćemo mi u jednoj lijepoj, pravoj Hrvatskog jednoga dana živjeti. Samo očito trebamo još više zasukati rukave. Da bi se to dogodilo što vi kažete, prvo se mora shvatiti da je ovo točna dijagnoza. Da. Ako se ne suočimo s time da je ovo tako kako je upravo napisano u knjigi, a ovdje se pročitali, onda nećemo naći lijek. Dakle, svi mi vjerujemo da smo, kad smo ipak obranili Hrvatsku, da ćemo napokon u njoj uspostaviti vlast koja će napraviti posao koji smo očekivali. Gospodine Krmpotić, ja sam nešto razmišljala zašto ova knjiga nije ranije objavljena, ali čini mi se zapravo da je došla u pravo vrijeme kad smo svi mi konačno ovdje u Hrvatskoj progledali i zapravo vidimo što se ovdje događa. Da su ostale one iste stare strukture, sad je meni jasnije što znači izraz duboka država i da zapravo imamo još jako puno posla da Hrvatska bude onakvo kako su sanjali hrvatski branitelji. Ali evo, prije nego što mi dođemo do tog dijela, možda malo par rečenica o vama. Kako ste zapravo vi upali u ovu priču? Ima jako zanimljivih dijelova o kojima ćemo koju rečenicu više reći. Evo, možda rečenica da ste dugogodišnji djelatnik policije i profesor na Policijskoj akademiji. Bili ste u vrlo zanimljivom povijesnom vremenu za Hrvatsku, znači nastanka Hrvatske države na mjestima o kojima... Dakle, prije 90. Prije 90. godina na mjestima gdje se jako puno toga posebno, a ako imaš policijska osjetila, mogli ste puno toga vidjeti i zapravo i predvidjeti za razliku od nas koji smo možda tamo s kraja 80-ih studirali, ne znam, živjeli negdje vani, bavili se nekim drugim stvarima, našim malim uobičajenim životima. Kad ste shvatili da se čudne stvari događaju i da Hrvatska ide u nekom drugom smjeru? Jeste li vjerovali? Ja sad postavljam jako puno pitanja. Doista, knjiga je takva da se i postavlja puno pitanja, puno odgovora ima. Hvala Isus i Marija vašim gledateljima. Tu bi trebalo puno vremena da bi se odgovorilo na vaša postavljena pitanja. Međutim, ja ću biti kratak. Ja sam doživio stvarnu problematiku bivše države kad su se pojavili prvi organizirani kriminal na području Europe, pa i Hrvatske. Pošto sam predavao kriminalistiku, a imao sam profesora bivšeg pokojnoga Ivana Kobovca, jedinoga koji je napisao i prvu knjigu za jugoslavensku policiju, bio je krim tehničar u Beču austrijske policije. Pa za života njega ja sam imao i neke kolege, njegove prijatelje kao njegove, a i ujedno i svoje. Pa smo se s vremena na vrijeme kontaktirali. Prvi početci organiziranog kriminala i raspad bivše države počinje sa firmom Elan. To je firma koja je izrađivala čuvene skije Stenmarka i svjetskih letača, kako se tad zvali, i ko je uzeo firmu Elan, bivši ministar Čačić u vladi
Ivana Račana i u vladi Milanovića. Znači, tada su počela policija izučavati nosioce takve vrste kriminala koji se dešava u Evropi, a došao je iz Amerike. Koje su to godine? To je 60-ih, ja? 60-a na 65-a, 6-a. Znači, u biti, to je vrijeme kad je poznato, a sad zaboravljeno, kad je u biti propala Jugoslavija. Titovim govorom u Splitu koji je održao 62. godine i tom prilikom je rekao da njegov suradnik i lijevi i desni kradu. Normalno bilo da krade i on, jer ne možeš sam krasti. Za ljubav je uvijek potrebno dvoje. Najmanje. I onda poslije, recimo, poslije Hrvatskog proljeća, koje je nastupilo 71. a žešće je bilo 72. Tad se vide firme, nosioci tog organiziranog kriminala u Jugoslaviji, firma Genex sa sjedištem u Beogradu. Pa firme u Zagrebu u koje se može ubrojiti INA. A to je onda kasnije povezano i sa progonom Đurekovića, proglašavanje da je on hrvatski nacionalista, što ne odgovara povijesnoj istini. Jer Đureković je bio jedan gospodarstvenik i njega su zaokupljavale teme iz te vrste djelatnosti. A da je on volio Hrvatsku, Srbiju, jer je on rođen u Vojvodini, uvijek je bio veseo, drag i nikad nije rekao da je on veliki Hrvat ili veliki Jugoslaven, samo da je naftaš. Ali on, sav taj proces je vezan za tadašnju službu UDBA-e, kasnije, poslije pada Rankovića, službu državne sigurnosti, koja se uljeva naprosto u novu nastalu službu javne sigurnosti, gdje ona ima svoje odjele, svoje institucije, jer joj je ovdje na jednoj strani zakon zabranio javni djelokrug rada, a ona je u biti prevarila i zakonodavca i jugoslavijske građane, u to spadaju i hrvatski, da se infiltrira u službu javne sigurnosti i da vodi glavnu riječ ne samo do 30. svibnja 90. nego, nažalost, i dan danas. Jer naša obavještajna zajednica i sad radi po uputstvu bivše jugoslavenske službe, donešeno 91. godine. Koliko se ona koristi ili primjenjuje u svakodnevnom radu, međutim, taj stereotip se zadržao. To su matrice na osnovu kojih oni postupaju, djeluju, način kako vrbuju ljude u svoje redove. Jer meni je danas, naprosto se nasmijen, ako se uopće mogu smijeti, kad kaže neko da je bio državni tužioc, a da nije pripada toj zloglasnoj službi. Mislim, to kola ja imam prste bez nokata ili vi ili ne znam. Podrazumijevalo se jedno. Moramo malo i profesora pa ćemo se mi vratiti. Dakle, gospodarstvo je zapravo ključ svega onog što se poslije događalo. Očito je Hrvatska imala dobrih firmi koje su zapravo pomalo počele s kraja 80. godina, barem se ja toga sjećam, počele su propadati. A evo, čuli smo koji su razlozi. Evo, dakle, gospodin Krmpotić je čovjek koji to promatra iznutra. Ja sam istraživač koji bi to mogao potkrijepiti sa tisućama dokumenata, budući je to jedna od najvažnijih tema i bez te teme se ne može shvatiti što se događalo. Ono što je najzanimljivije, dakle, ovo je točno, dakle, 60. godina, služba državne, odnosno počeo je taj organizirani kriminal kad je Jugoslavija od sredine 60-ih otvorila granice, pa su osnivali takozvane podružnice, danas je to tako, odnosno filijale, kako se tada zvalo, veliki svojih firmi, INA, Pliva i tako dalje, su osnivali vani svoja predstavništva.
u kapitalističkom svijetu. Međutim, nisu ih mogli osnovati kao firme, nego su morali na ime čovjeka. I onda se slali najpovjerljivije kadrove, najčešće koji su bili dotada provjereni, a isto tako su bili UDBA. I onda je UDBA polako, zapravo služba državne sigurnosti, penetrirala se, dakle, i u gospodarski, politički, policijski, jel, ovaj, javno-policijski, ali i gospodarski sustav. No, pravi nositelji imali su sjajan odjel, zapravo najbolji odjel koji je pratio takozvano podrivanje ekonomskih osnova države. I tu ne samo da su pratili pojedince, neke privatni koji su nešto švercali, nego su vrlo temeljito i sustavno pratili i istraživali kriminal takozvani elitni, kojim su pripadali pogotovo djeca najistaknutijih političara, uključujući sina Josipa Broza, dakle najmoćnijeg čovjeka u Jugoslaviji, uključujući najmoćnijeg čovjeka u Hrvatskoj od 45. do 90. to je Mika Špiljak. Ja. Međutim, ono što je najvažnije, kad promatramo Hrvatsku 90. i nadalje, vidimo i političke promjene, Hrvatska se osamostalila i kad gledamo bilo koji vid života, nešto se promijenilo, makar površinski. Međutim, kad uđemo u ovaj organizirani kriminal, dakle nositelje, oni su praktično isti, odnosno sada već njihovi potomci. To znači, djeca najistaknutijih komunista su 90-ih nastavili i to multiplicirali pljačku koju su dotada vršili, a sada već njihovi potomci, to znači unuci tih najistaknutijih, su među najbogatijim, najmoćnijim ljudima, ne samo u Hrvatskoj, nego na prostoru cijele bivše Jugoslavije. I tu kad se uđe primjerice, možemo i to reći, ja sam to i objavio u jednoj svojoj knjizi, a sad je to informacija koja se može preko interneta medijski provjeriti. Recimo, Vanja Špiljak, sin Mike Špiljka, ulaže samo u Novom Vinodolsku 100 milijuna eura. Dakle, on je bio jedan od tih glavnih aktera skupa sa tom mrežom o kojoj postoji vrlo detaljni elaborati UDBA. Međutim, to nažalost, zbog toga što su iste strukture moći ostale i nakon 90. i upropaštavaju Hrvatsku, kao što je rekao gospodin Krmpotić, a to je njemu struka kriminalistika, po istom modelu, po istom stereotipu špranci, kao što su uništili Jugoslaviju, jednu zapravo potencijalnu državu, da je s njom bilo upravljati, jel, na način koji je odgovoran, sukladan nečemu što zovemo pravna država ili poduzetništvo tržište. Međutim, na jednak način, kao što su upropaštavali Jugoslaviju, tako još brže i još intenzivnije su sad kapitalističke okolnosti gdje je popularno, jel, biti bogat, a nekada je to ipak bila nekakva vrsta, ajmo reći, grijeha, pa se to prikrivalo i onda ipak kontroliralo. Danas je to, dakle, onaj potpuni raspašoj, rekli bismo, jel, gdje se svaki pljačkaš Hrvatske se s time ponosi javno slika. Prije 90. se to barem tajilo na toj medijskoj razini. Tako da je gospodin Krmpotić iz tog svog osobnog uvida, da ja to tvrdim kao istraživač, dakle, o tome postoji obilje dokumenata, jel, i to pogotovo u odjelu službe državne sigurnosti koja se bavila time, imala je školovane ljude. Tada kad nije bilo, to je fascinantno čak danas meni kao istraživaču, dakle danas imate informatiku, jel, pa možete iz svoje vlastite sobe pregledati trgovačka društva u Švicarskoj, u Americi itd. A međutim, tada, jel, kad se sve moralo pješice raditi, dakle, oni su vrhunski pratili što se događa, dakle, služba državne sigurnosti, ali naravno politika, jel, to znači vrh, Tito, Špiljak i ostali, nisu dopuštali da se dira njihovu djecu, jel, koja su se onda preselila u nove okolnosti, jel, i zapravo dio, jel, ili sastavnica Hrvatske države u kojoj nikakvih promjena nije bilo, to je upravo gospodarstvo. To znači isti ljudi koji su pljačkali u Jugoslaviji diljem Hrvatske, danas, jel, oni ili njihovi biološki potomci nastavljaju tu pljačku. A naveo sam jedan konkretni primjer, jel, koji možete čak medijski popratiti. S time kad je neko to pitao, čak ministra Butkovića, kako to, jel, da na njegovom tamo području, Špiljak koji je bio sumnjičen za Đureković i tako dalje, on rekao da se novcu ne gleda pozadina. Ali to je samo jedan primjer, jel, da uđemo u bilo što što se događa u Hrvatskoj na tom planu. Događa se po toj osnovi, dakle, ne tržišno i drugačije. Recimo, da ste vi ili ja došli sa 200 milijuna, ne biste dobili da možete investirati, ali on može, zato što on nije sam, nego je dio strukture i cijele mreže. I zapravo ako pratimo po onom Nixonu, odnosno po aferi Watergate, jel, kad su novinari došli u teškoće, onda im skriveni savjetnik, kad su zalutali, ne znaju što će, pa će ih progoniti jer oni progone Nixona i tako. Onda su rekli, slijedite trag novca. Znači, ako slijedimo trag novca od 60-ih, 70-ih, 80-ih i dalje u Hrvatskoj, moćemo rekonstruirati tu pozadinsku, paralelnu strukturu moći koja zapravo i danas upravlja sa Hrvatskom. Iako to ne znamo, zapravo nećemo moći dijagnosticirati ovo što je sjajno, evo, nekoliko rečenica,
zapravo ocrtano u knjizi Ivana Krmpotića. A zapravo dok se to sve skupa skrivalo što se događa, trebao je biti nekakav paravan. A jedan od tih je zapravo umiranje jedne države, stvaranje druge, ali naravno nisu je mogli sami stvoriti. Nego su zato trebali oni koji su zapravo bili spremni ginuti za Hrvatsku. A znalo se, interes jednih je Hrvatska država, a interes ovih je zapravo svo to bogatstvo koje je ostalo ostaviti na imenima i prezimenima onih koji su vjerno služili bivšem režimu. Je li to ta poveznica? Pa, gledajući, mi smo jučer imali dan neovisnosti, je tako. Hrvatska država je nastala 30. svibnja, po meni, bez obzira ko što govorio. I sad uzmite to razdoblje od 30. svibnja do 8.10.1991. godine, da je to o čemu je knjiga govori, istina. A oni su sada imali posložene jednim dijelom kockice, ali sada su razmještene u detalje. Zato ovo štivo treba iščitavati. Ja nisam navodio sve elemente, jer je radi mene i pati moja obitelj. Pa me straza unučadi i tako dalje. Moram priznati narodu istinu, ali ću navesti primjer. Tuđman je 90. godine bio prvi, Manolić drugi, Stipe Mesić treći, a ja sam spadao u uže rukovodstvo kao šef službe državne sigurnosti, koju sam obnašao i prije preuzimanja 23. svibnja, mislim, 90. godine. Manolić mi je bio šef. I budući da ja volim polemike, da raščistimo pa da onda idemo dalje, tako smo ja i on u Bečićim stubama došli u konfliktno stanje. I sad on, kako mu nije mogao izaći iz tog konfliktnog stanja, on je otišao kod predsjednika, mi smo ga zvali starog, na kat, i vraća se veseo, radostan. Ja sam znao koliko je sati da je njegova opcija pobjedila. Što on sam u svojoj knjigi iz 2015. priznaje da nisam ja šef UDBA, nego da je to Josip Perković. Znači, ja sam to znao i bez da je on to. Ja sam stari policajac, stari žandar, što bi rekli purgeri zagrebački. Pa onda mi je svaka laž bila iluzorna za tome. Ili recimo, da te stare strukture postoji danas. Čudno je da se mijenja ove godine zakon o arhivskoj građi. Jer istraživači su mogli ući, svi koji su zainteresirani u svu dokumentaciju, koliko je ih ima. Jer kad sam ja preuzeo službu, ja sam išao sa kolegicom to gledati svoj dosije. Međutim, sve je izvučeno, samo onaj životopis moj ostao, a i prijatelja koje sam ja imao, išao sam njoj, nije bilo ništa. Ali je interesantno da se zadržava po tom zakonu, zabranjiva uvid u dokumentaciju od 30. svibnja do Božićnog ustava. Jer u tom intervalu do 30. svibnja gospodin Vladimir Šeks je kolega, kodno ime, a od 30. svibnja mu je drugo kodno ime. Znači, da je nešto od tih papira ostalo u tim dokumentima. Tako da se sva legislativa, zakoni prilagođavaju upravo pojedincima koji su produžili politiku države koju smo mi praktički srušili, ne samo Hrvati, nego i Srbi, Makedonci, Bosanci, Slovenci, jer je to ostao kadar koji je bio obrazovan, stručan, a njih su naslijedili njihova djeca koja danas uživaju sve privilegije. Jer da je to tako, uzmite samo zakon o ustavni zakon o manjinama. Kod zaposlenja po tom zakonu imaju nacionalne manjine prioritet da se zaposle na radnom mjestu, pa onda tek branitelji, pa onda tek domicilni građani ili rođeni stanovnici Republike Hrvatske. Znači, to je neka vrsta rasizma, jel? Da.
Diskriminacije porasnoj osnovi. Upravo su donijeli propise onako kako im odgovara. Pa i sa, mislim da ne treba puno gubiti vremena na tome. Sama pretvorba gdje je bogatstvo koje se zvalo društveno vlasništvo prešlo u državno. To su nerazjašnjene okolnosti. Gledajući sa pravne strane, to tako nije moglo završiti. Jer mi se moramo sjetiti činjenice da su naši, ako ne mi, ali ja jesam učestvovao u izgradnji privrede, gospodarstva i svog osobnog dohotka, isto tako i svi oni radnici koji su radili u raznim tvornicama i poduzećima. I onda im daju one dionice čuvene, 20.000 maraka, 10 ti dajem, a 10 naplaćivan, a nije dobio praktički ništa. Evo, spomenuli ste arhivu. Ja vas naravno moram pitati o osnivanju HDZ-a. Jedva čekam čuti što ćete reći, ali kad već spominjemo arhivu, profesore, jedna zanimljivost na kojoj gospodin Krmpotić ukazuje na knjizi, a to je da je SDP primjerice zadržao arhivu koju po nikakvom zakonu nije mogao. Dakle, ako ste vi kao istraživač htjeli nešto o Savezu komunista Hrvatske, Komunističkoj partiji Jugoslavije, vi biste zapravo kao trebali dobiti dopuštenje od SDP-a, što je jednostavno nemoguće. Što je, mislim, apsurdno, o tome ja mislim dovoljno javno govoreno, ali bez ikakvog gotovo učinka. Dakle, partija ne samo da je preuzela građu, partija je organizirala i čišćenje, odnosno kad se radi o službi državne sigurnosti, imam te dokumente koje još nisam javno objavio, sa potpisima, imenima i tako dalje, kad je 83. pa nadalje osnivana komisija za uništavanje građe. Dakle, 7-8 godina prije 90. iščitavali se da će se dogoditi promjene i da određena građa koja postoji, koja je tajna, da bi mogla kompromitirati cijelu ovu organizacijsku pljačkašku strukturu i pojedince, onda su to... Komisija za uništavanje građe. Da je bilo koji masovni mediji zainteresirani, ja bi bio spreman pokazati dokumente sa potpisima i tako dalje. Dakle, tako da je uništavana građa u strukturi službe državne sigurnosti u pravosuđu i tako dalje, uključujući građu iz 45. godine koja je pogotovo teško kompromitira. Recimo tada nemate u državnom arhivu niti jedan dokument od vojnog odjela javnog tužiteljstva. Doslovno niti jedan, jer su oni zapravo provodili sve one likvidacije, presude gdje su nevine ljude osuđivali za razne krimene, dakle ratni zločin ili nešto, da bi opljačkali recimo imovinu. Evo još tako, da ja samo napomenu. Neka Ivan. Ono 30. svibnja dobiva kodno ime Sova. Da bi on danas bio aktuelnom premijeru Plenkoviću savjetnik. Ali prije toga je bio predsjednica države. Ne znam radi kojih je razloga ona zahvalila na njegovim uslugama, ali ovdje ga je prihvatio Plenković. I sad kad pogledate kabinet ili vladu Republike Hrvatske i te ljude koji čine tu vladu, ti ministri, oni imaju poveznicu sa strukturama iz ratom srušene države. Mi smo sa ratom dobili novu državu, nove snage i ta djeca koja su išla u rat kao djeca, danas su odrasli ljudi, školovani, oni bi po nekakvom prirodnom habitusu trebali rukovoditi sa tom državom. To nije, ja nemam nikakve zamjerke što on pripada partiji, UDBA-i itd. Ali njihovo je vrijeme prošlo. Oni su regularno po međunarodnim uzancama izgubili rat. Izgubili su svojstvo da upravljaju ovom državom. Ovom. Pa najbolji primjer je sada skup u Vukovaru. Gdje se potencira da se ti zločinci dovedu u licu pravde o kojoj ja govorim. Ipak bi trebali odgovara za svoja djela ili ne djela. Da hrvatski generali, naprosto, to je njima strano. Ja se ovdje ograditi jer ne znam da li je to većina ili samo pojedinci, ali službeno su oni institucija generalskog zbora, imaju svoje rukovodstvo. To rukovodstvo je pristalo na to i oni kao pojedinci po demokratskim osnovama ne mogu ništa učiniti. Oni moraju tražiti sljedeći sastanak ili pripadati nekoj drugoj grupaciji koja bi zastupila interese
Domovinskog rata. Evo jedne sjajne rečenice, zapravo pitke rečenice, a cijela knjiga je pitka i doista razumljiva. Ne treba imati puno predznanja da bi se razumjelo o čemu se u knjizi govori. Citiram, vlast su preuzeli ljudi koji su i dotada vladali, a oni glasači koji su izglasali i dali povjerenje HDZ-u i Tuđmanu ostali su na marginama društva. Građani glasaju za svoje predstavnike, a vladu i politiku vode ljudi za koje nisu glasali. Nažalost, to posebno sada vidimo, profesore, zar ne? Pa ne, imate apsurdnost kod svakih izbora, ako pratite medije, dakle parlamentarnih izbora, mi smo formalno po ustavu i po nekim vrijednostima, treba biti dakle, parlamentarna demokracija, gdje je dakle, sabor ili vrhovno tijelo koje onda stavlja izvršnu vlast i sve pod tim nekim demokratskim kriterijima. Ali ako uđete u bilo koje hrvatske parlamentarne kampanje, nitko od ovih čelnika se nije isticao ja ću biti predsjednik sabora, nego svi odmah ko će biti premijer, dakle izvršna vlast koja raspolaže zapravo sa instrumentima kadrovskima, financijskima i djeluje na način na koji djeluje. I na svim izborima, naravno, birači su prevareni već na taj osnovni način, a pogotovo kad se uđe ovu pozadinu. I o tome bi se zapravo ova knjiga to na primjeru gospodina Krmpotića koji je dakle, rijedak svjedok, možda nije on dovoljno naglasio za čitatelje, dakle, on je bio eliminiran u bivšem sustavu jer je ušao u sukob sa kriminalom, dopustili su mu da istražuje kriminal. Kao međutim, gospodin Kajkić danas. Kako je bio vrstan kriminalista, on kad je utvrdio ko zapravo krade na imanju, policijskom imanju koje hrani policiju i tako dalje, da je to naravno bio šef koji je usput bio i otac od Zdravka Mustača, koji je osuđen u Njemačkoj, tada ide njegova kalvarija. E sad po toj logici on je bio, što je jako važno, dakle, kao akter koji je mogao sve znati i vidjeti, dakle, on je bio šef sigurnosti HDZ-a od osnivanja nadalje. I kad je nakon izbora se preuzela vlast, onda po toj nekoj logici, znanju, struci, a i pošto je odlično obavljao posao sigurnosti same stranke i predsjednika Tuđmana, bio je postavljen za šefa državne sigurnosti, a da mu Perković bude na drugom mjestu. Međutim, onda ovo što je ispričao fragment, jer naravno strukture koje simbolizira Manolić, uspjele su eliminirati gospodina Krmpotića. Međutim, opet kad je zagustilo u ljeto 90. Kao vrsnog čovjeka koji zna kako se radi posao, on je dakle, stvorio prvog redarstvenika u nevjerovatno kratkom roku. Dakle, oko 3000 ljudi je došlo po toj logici kako je prikupljao i to piše u knjizi, a nemamo vremena detalje pričati. Da, vrlo zanimljivo. I od toga, dakle, oko 2000 prvih redarstvenika, dakle, i to je ono kapitalno što on ovdje donosi originalne potpise, popise, dakle, tih prvih približno 2000 hrvatskih redarstvenika iz kojih su zapravo nikle hrvatske oružane snage. I to po modelu koji se objašnjava, koji je tada bio, ajmo reći, polulegalan, mogao je proći, dakle, raspisan je natječaj, ali on kao iskusan čovjek nije išao kroz postojeći sustav, nego zapravo kroz stranku. I ima tu toliko emisije, dakle, prekratka, dakle, sjajni opisi, dakle, što se događalo, možda bi bilo dobro da ispriča na koji način su ti struktura stara pokušala eliminirati prve redarstvo. Ali idemo prvo osnivanje HDZ-a, jako mi je to. Samo ta rečenica, dakle, finale, dakle, iz prvog redarstvenika, dakle, iz te hrvatske mladosti, to je jezgra iz koje su nastale i sve specijalne postrojbe, dakle i Lučko i Alfe i tako dalje, i svi ostali. I to je bila kičma hrvatskih oružanih snaga, odnosno hrvatske vojske. Koja je obranila Hrvatska? Sve do 8.10.1991. Da. Znači, sve poslove su ti ljudi u Hrvatskoj preuzeli na svoja leđa. Ne samo javni red i mir, nego i državnu granicu. Zato su i dobili naziv redarstvenici. Ali još da dodam samo malo na ovo profesoru, ti ljudi uopće nisu napredovali. Mene niko ne zove dan policije, dan ne znam ja državnosti ili bilo koga od njih, ali i to su nastali iz te postrojbe uvaženi generali hrvatske vojske i hrvatskog naroda. Ali se forsiraju ljudi koji su nam upravo to donijeli na rat. A rat je došao upravo da bi mogli ova prirodna bogatstva koje je Republika Hrvatska imala. Imala je jake tvornice na nivou Evrope, pa ako ne i kugle zemaljske. Jedan Končar je bio poznat i u Africi, i u Aziji, i u Japanu. Da ne govorimo Pliva, jel? Da. Ili Pliva i tako dalje. Ili Osalon INA. A INA je bila banka, mi da nismo imali INU, ne bi dobili rat. Ne bi dobili rat. I u pretvorbu INE treba ići sa pokojnim Račanom.
Ja sam osobno poznavao Račana i njega je u biti prevario tadašnji ministar gospodarstva, ja neću imenovat koji, kad mu je sakrio drugog ponuđača, to je bio austrijski MOL, dao austrijska firma, a on mu je dao MOL. I Račan je prevaren da je Mađarima dao 25 plus jednu dionicu. Jer ti ljudi, ne samo INA, oni su imali tu matricu koju su napravili upravo kad su se konsolidirali snage od 30. do 8.10. To je skoro godinu i pol dana. Niko ne može sad Tuđmana blagosloviti sa maslinovom grančicom. Ako se uzme u obzir činjenica da je on Manuliću veli da može slušati Perkovića, a ne mene. A on me postavio. Prema tome, to su podaci koji... Možda je kad se radi isto, dakle, u Hrvatskoj od 90. pratimo takozvani politički pluralizam, to znači medijski, pa čak i stranački, jel, pa ljudi osobno se sukobljavaju ili raspravljaju na toj stranačkoj razini. Međutim, kad uđemo u ovu pljačkašku razinu, dakle, ovo kad se govori o INI, Plivi i tako dalje, onda taj proces pljačke ide nesmetano bez obzira ko je na vlasti. Ovo sa INOM, dakle, započelo je ranije određenim elementima, ali nastavlja se dalje. To znači struktura, jel, moći uvijek ostaje ista, jel, a gore za javnost predstava politička i druga gdje se fingira i glumi nekakva demokracija, pluralizam poduzetništva, zapravo ta struktura se prije 90. pripremila i distribuirala moć i do današnjeg dana kontrolira taj proces i upropaštava Hrvatsku. Jer praktički nema razlike u strukturi HDZ-a i SDP-a. To su sve jedne te isti ljudi. To mi vidimo kad dođu na vlast, svi postanu isti prije izbora. Ali o tom neće niko da govori, svačate. Jer ako govoriš, onda dolaziš u pitanje radno mjesto, familiju i tako dalje. I onda se ljudi boje. Jer sad, ja sam sam priznao da... Jer ovaj meni preti da će mu biti unuka ukoliko to moje dijete ne napravi, ne posluša njega. Šta bi sad ja ne, u pravosuđu nemam zaštite, u tužilaštvu nemam zaštite. Prema tome, ne znam kome da se jedini dragi Bog koji mi pomože. Drugi mi niko nije pomogao, nije izašao u susret da mi zaštiti bar ono osnovno moje ljudsko pravo. I obitelj, što je još važnije. Zapravo, evo, sve ovo se moglo, kako se u Hrvatskoj brzo zaboravlja, taj pressing novih informacija je toliki da ako se bavite jučerašnjom informacijom, već ste zastario. Jel? To je, dakle, onemogućavanje da se dubinski suočite s nečim, ali svi bi se mogli sjetiti godine ulaska, jel? Svečanosti ulaska u Europsku uniju i skandala vezano za slučaj Perković i slučaj Mustač, gdje se zapravo vidjelo da cijela država mora biti u funkciji njihove obrane. Ne zato što ih vole, nego cijela struktura vlasti je ucijenjena bila. Jel? Cijeli vrh je bio ucijenjen. Ja sam o tome objavio knjigu slučaj Perković 2013. Jel? Gdje su naslovi tada, dakle, kriminalni poslovi obitelji tadašnjeg premijera, predsjednika države i tako dalje, sa podacima, niko na to nije reagirao, nikom nije tužio, ali zapravo se tada moglo čak i medijski vidjeti koliko je zapravo kriminalizirana Hrvatska država. U jednom trenutku da bi prisilili na izručenje Mustača i Perkovića, pošto je cijela država pružila otpor, jer glavni državni odvjetnik je pogotovo u katastrofu radio. U jednom trenutku je, dakle, Vivien Reding, ajmo reći tako, ministrica za pravosuđe i ljudska prava Europske unije, na javnoj konferenciji za medije rekla da ključne institucije Hrvatske države štite najgore vrste kriminalaca. To je, dakle, rekla vrlo referentna osoba i inače u cijelim pristupnim pregovorima, a to se sjećamo i pregovarački proces, najviše problema smo imali sa pravosuđem. Jer je tada već, dakle, od stručnih međunarodnih ali domaćih tijela, stručnjaka, neovisnih, nekoliko je to govorilo, dakle, da je glavni, dakle, da je Hrvatska se davi u korupciji, ali da je srce korupcije upravo sustav pravosuđa. A unutar sustava pravosuđa, naravno, državno odvjetništvo koje arbitrira između policije, sudova i tako dalje. S tim da ja se ispričavam na one časne sudce, jer ima časnih sudaca u sustavu i časnih tužioca, ali vrh, rukovodni dio je prohrvatski. On nije zainteresiran za Hrvatsku. To je protuhrvatski. Protuhrvatski. Ja gledam sada te moje časnike koje sam ja metnio 90. godine. On bi, znate kako ono kaže, malo ovdje, malo tamo. I oni su ostali i dan danas taki. Ali to je činjenica. To nije, on se nije promijenio za jotu.
jer je on iškolovan u duši, ostao vjeran Titu i partiji. I on je, budući da je Tita nema živa, on je pristao sada da ide za svoj život i čini što mu god ovaj kaže. Jer on izvršava. Ja imate onaj primjer u knjigi, govorim, kad sam ja mora, kad sam iz pokojnog Stipu Spajića, ovaj je naredio i on zaobilazi mene kao rukovodioca. Jer ide na moga starješinu, pomoćnika, on izvršava, čak da meni ni ne govori. Jeli? I to oni radi dan danas. Znači, paralelno zapovjedanje rodilo se sa 30. svibnju 90. godine. To je ta duboka država. Možda to je, dakle, da ne bi se krivo doživjelo kad se kaže dakle, u sustavu jeli, pravosuđa i policije, to znamo i osobno, ali i istraživački, dakle, većina su čestiti ljudi. Dakle, u cijelom javnom sektoru, ajmo to tako reći, većina su čestiti ljudi, međutim, po jednoj veoma stručnoj egzistencijalnoj ucijenjenosti, tom modelu, dakle, kako se vlada na kriminalan način, sva čvorišna mjesta, recimo, čelno mjesto u DORH-u itd. Dakle, drže ljudi u većini slučajeva, kad se uđe u sustav, dakle, drže ljudi koji su umreženi po toj udbaškoj, paralelnoj, kriminalnoj, korupcijskoj liniji. Tako da blokiraju sa egzistencijalnim ucjenama gomilu, ajmo reći tako, ili većinu poštenih ljudi u sustavu. Jel, sad bitka za hrvatsku budućnost je bitka zapravo da se ta mreža ili korupcijska hobotnica koja davi Hrvatsku, da se njoj suprotstavi zbog hrvatske budućnosti. Profesore, sad ste me sjetili 1991. godine one tiskovne konferencije u Osijeku, kad je već Osijek bio debelo napadnut, onda je jedan moj kolega, ovako sad kad iz ove pozicije gledam, on je samo govorio ono što je primijetio, a sad kad razmišljam o tom kako je to bilo zapravo naivno, rekao je da kada se ide po bojišnicama i uopće kad se promatra što se događa, da se stječe dojam da postoji dvostruka linija zapovijedanja. On je nakon toga te sekunde maknut, bio je više uopće nije mogao izvješćivati. Dakle, jednostavno je to zapravo bilo golim okom vidljivo. Mene je jedna od zabluda, dakle, o toj dvostrukoj liniji, na njoj se temelji ta cijela haška teza i haška mreža. I uvijek se Tuđmanu pripisivalo, što je apsurdno, logički, dakle, Tuđmanu se pripisivalo da on vodi tu paralelnu liniju. Međutim, Tuđman je dakle, bio formalno dakle, vrhovni zapovjednik predsjednik države, njemu nije trebala paralelna linija, nego je ova druga struktura koja je to njemu pripisala zapravo vodila tu paralelnu igru, što je evo, Ivan naveo i sad nekoliko primjera u knjigi ih ima. E, molim vas, osnivanje HDZ-a. Samo malo, dajem primjer. Evo, ima sad generalski primjer sa gospodinom Sačićem. Sačić je bio moj pitomac. Ja sam ga 90. godine dopelja iz gradskog supa, kako se to zvalo, da bude profesor, da uči ove ljude koji su došli u taj prvi tečaj. Prve redarstvenike. I smjestili su mu masu stvari u toku rada. Ali ne znam koji, jer niko od nas jer je u nekoj situaciji ugrozbe da kaže istinu. Jer narod ne zna biti istinu. Jer kad bi narod znao istinu, drugačije bi glasao. Jer danas ima Šeks, govori gospodin Šeks, da se ne bi uredio, da je Hrvatska u teškoj situaciji ili da on nije radio za UDBA. Pa ja vas pitam, da li danas može biti okružni tužioc, ovaj sad Jelinić izabran, a da ga nije postavio HDZ? Hajde, gotovo. E tako je to i bilo onda ako te partija nije postavila, a iza partije stala UDBA, jer je partija istovremeno činila UDBU ili UDBA partiju, tako je, on to neće da kaže. E, i on je uvijek, on je radio za Hrvatsku. Znate, ne morate istovremeno vi sjediti na dva stolca, neka on oprosti, ali hrvatski narod treba znati istinu. E pa važno je ova istina. Ja sad stalno uporno vas molim da kažete par rečenica o osnivanju HDZ-a, ali i onom inicijalnom osnivanju kojem ste vi bili nazočni i onda ono što se dogodilo zapravo mi smo taj na Jarunu. HDZ najprije, HDZ nije tad bio stranka, pokret. Mi smo se grupe politički istomišljenika iz 71. družili, sastajali. Imali smo razne načine kako da se nađemo. To smo čuvali u teškoj konspirativi. Tako sam ja, pišem, kad sam pokojnoga Tuđmana i upoznao. I kako je smo prvi službeni, oficijelni sastanak
koji će roditi ono osnivanje HDZ-a na Plješivici u Jastrebačkom, imali u Novoj Vesi, tamo u jednoj birtiji. U toj Novoj Vesi je, da bude stvar još gora, vidite, lopov uvijek ide blizu policije. Tamo i policija trenira, ima svoju dvoranu, nema 50 metara. Jeli. I upravo smo u tom okrilju se mi sastajali. Jeli. I oni nisu ništa sumnjali. Nosioc osnivanja HDZ-a bio pokojni Marko Veselica. On je bio predsjednik inicijativnog odbora i tad je, nismo imali naziv HDZ, ne, HDS, koliko se ja sjećam. I na tom sastanku je bila presudna iz diskusije pokojne Savke Dabčević-Kučar da se izabere Franjo Tuđman. Jer je ona obrazložila da je bolje da izaberemo Franju Tuđmana jer ima putovnicu. A i pravo javnog nastupa. I pravo javnog nastupa. I drugu komponentu, da je on ipak general, da nam treba discipline i reda. I sa jednim glasom je Tuđman izabran. Sastanak je završio kiselo ili, kako mi to kažemo, nezadovoljno jer obično. Ovo je birti. Ne, na Novoj u Jaski, u Ledićevoj. Vama prije Jaruna je to bilo. U Ledićevoj vikendici. Na Plješivici. Inače, ja sam vikendaš tamo, ja sam na jednom bregu, Lediće na drugom. I sad, kako je on vidio da je nezadovoljan, a ja sam to i vidio da je nezadovoljan, obično se izabere onaj ko inicira, obično do tada, ne znam kako to sad izgleda, ali onaj koji inicira, mi smo uvijek dali prioritet u odnosu na nas koji smo tamo sjedili i bili članovi. I nezadovoljan sin ono poziva, čak ja nisam bio ni informiran. Na Jarunu skup bilo je 27 ili 29. I osniva se HDZ, ali sa, tek sutra dan kad sam ja se sastao s njim, veli, više se mi ne zovemo, ono ne važi sa Plješivice, nego mi smo sinoć, noćas na Jarunu osnovali HDZ. I tko je potpredsjednik tada bio? Dakle, tko je imenovan potpredsjednik? Ja tad doista do tada nisam znala, to mi je podatak koji mi je promaknuo, da je gospodin Manolić. Manolić mu je bio lijeva i desna ruka, ali tad se je govorilo kad je on postao to da su oni kumovi, što ja nisam mogao utvrditi onda ni danas. Ali da stanuju jedan do drugoga, da, jer sam, treba ja, kad sam primio službu UDBA, treba sam sa onim Bauerom koji je naveden u knjigi, treba je on meni pomoć oko obavljanja poslova UDBA. Ali ja sam imao mišljenje, kako onda i sada, da on bio izdajnik hrvatskog roda i poroda, on je stanovao i malo kod Tuđmana i malo kod Manolića. Čak ovi moji koji su bili u osiguranju znaju tog čovjeka i dan danas, samo nisu znali koja je mu bila funkcija. Jer sam mu se ja zahvalio, ali od njega sam doznao dosta stvari koje sam na neki način znao, ali nisam tako znao izvorno. Ima zanimljiva jedna stvar. Gospodin Karlo Starčević, gospićki gradonačelnik, je ovdje svjedočio da je zapravo HDZ osnovan još u Minhenu dvije godine prije toga. Ali sad je meni jasno zbog čega se to prešuče. Pa to dakle, nije bilo pod kontrolom. Naime, to je bio proces. Proces, To je duga priča i o Plješivici i o drugdje. Kad je Jelić rasturen u Minhenu, a rasturio ga Bauer, jer Bauer je radio za sve obavještajne službe, a bio je poglavnik u Ante Paveliću, šef UNS-a i šef osiguranja. Na kojeg Bauera mislite? Na Ernesta? Ernesta, da. Radio je i za KGB, i za englesku obavještajnu zajednicu, BND. Francusku, za BND, njemačku, za austrijsku, za jugoslavensku. Nije bilo službe za koju on nije radio. I on je u biti izda Jelića i metnije onoga koji će kasnije učestvovati u likvidaciji Đureković. Evo, vi govorite da je od 45. do 90. navodite ubijeno 97 hrvatskih emigranata i oteto petoro ljudi. Osim za Đurekovića, nitko nije odgovarao. Ja znam roditelje, neću imenovati,
koji znaju ko mu je sina ubio i neće ništa da postupi. I dan danas, ali živi. Živi su izvršioci ubojstva i roditelji ubijenog, ali neće niko prema tome. Pa dobro, nije to, neće, naime, radi se to svjedoči u kojim teškim okolnostima živimo. Naime, ti ljudi su vjerojatno ucijenjeni, kao i znamo i neke druge slučaje o kojima smo pričali. Dakle, gdje se vrši pritisak na bilo roditelje ili supružnike ili žive koji su ostali za to koji je likvidiran, kaže se čuvajte žive. I onda ti ljudi su na neki način ucijenjeni, što sigurno emotivno i ne odgovara. Međutim, dakle, pitanje ucjene egzistencije živih ili nešto slično, zapravo se postiže to da oni ne žele da se to istraži. Najveći problem je bojno zapovjedanje i rukovođenje, koje je nastalo odmah s 30. svibnja. I ja tvrdim da je predsjednik Tuđman to znao i on je to prihvatio. Uostalom, on je prihvatio, njega niko natjerao. Sad se postavlja pitanje da li mi toliki iz mas pokreta, bilo je akademika, profesora, doktora, nismo mogli zamijeniti Perkovića. Ali Šušak je bio presudan, ne li? A ja ne bi načinio tu temu, ali zahvaljujući Šušku on je postao šef SIS-a. I on je u biti, UDBA je došla i koji je bio negdje šef Smiljan Relić u drugi plan. Glavni je bio SIS. A uz to su se sad rodile razno razne dvojno, paralelno zapovjedanje koje nas je, skoro smo platili tu za Bosnu, Posavinu, je li? Jer tamo je vidljivo da je komandovanje bilo po dva osnova. Je li? I to je utvrđeno. To, mislim, više se ne može govoriti da to bilo i nije bilo. To je utvrđeno. Povjesničari će puno posla imati jednog dana. Stvari su danas dokumentarno jasne, samo naravno budući su institucije postavljene kako jesu, ne može doći do izraja ta znanja i dokumenti. I nažalost je opravdan strah ljudi da ne govore. I dokumenti koji to dokazuju, naime, uopće nastanak Hrvatske države, raspad Jugoslavije je pripremljen. Cijela bit je bila da strukture bivše moći, to znači pojednostavljeno rečeno partija i UDBA, što god se dogodilo, ostala Jugoslavija i komunizam raspala se na 100 dijelova ili koliko, da oni sačuvaju pozicije moći. I to su oni iskontrolirali. Tuđman, koji je isto bio čovjek iznutra, znao je kako stoje stvari i da 89. ne govorim prije, nije mogla muha proletiti da UDBA to ne zna. Tuđman je ušao u taj proces. Postoje određeni dokumenti, ali opet još nije prerano, već nemate mogućnosti dovoljno ih prezentno javnosti pokazati. Dakle, on je ušao u taj proces i ušao u nagodbu sa UDBOM. Odnosno, i ona je njemu pomogla da postane zapravo čelni čovjek. Međutim, isto tako kako se on pokušao otrgnuti od toga i ostvariti svoje ciljeve, oni su ga proglasili 1994. šefom udruženog zločinačkog pothvata. Dakle, to je bila jedna bitka, jedan proces gdje je Tuđman imao svoj plan, znao je da i svaki istraživač ili živući čovjek poput Krmpotića, gospodina, zna da ako si bilo što htio, nisi mogao napraviti koliko god da si bio pametan ili sposoban, ako UDBA nije na to pristala. Tako da je tu trebamo tražiti. Možemo reći da je ovo što smo počeli emisiju, nažalost to moramo shvatiti, da je UDBA uspjela iskontrolirati stvar i sve ono što je Tuđman i cijeli niz drugih ljudi htio, ili Ivan Krmpotić ili evo mi koji smo tada bili negdje početnici u tom Domovinskom ratu, zapravo se osjećamo danas iskorišteni. To moramo priznati sami sebi da bismo mogli iz tog znanja zapravo osloboditi hrvatsku budućnost. Onaj otvaranje Zbora narodne garde na Jarunu, ja sam u listu Dalmacija usporedio Tuđmana sa Titom. Pa me on, ja i on smo ostali sve do smrti. Imali smo način kako da se nađemo i čujemo. Poslije toga me on nazva i veli, baš nisi me treba usporediti sa Titom, jer ja nisam njega nikada volio. Ja ne bih govorio što sam mu rekao, ali on je kontraobaveštajna služba ili služba koja obavlja vojne poslove, ona ima sasvim drugi djelokrug svog rada u odnosu na klasičnu UDBA koja se brine o ugrozu same države. On je jako dobro poznavao u detalje i onda bi ja, recimo i on, diskutirali o postupanju jedni u
odnosu na druge. Recimo, znam jednu priliku da smo vodili polemiku oko Kosa kad je htio Mamula zauzeti Inu, jeli, u vreme Đurekovićeva slučaja i tako dalje. Gdje on meni iznosi greške koje ovaj čini, jeli, u koracima, jeli, da to ne radi se tako. Znači, on je taj svoj zanat koji je stekao, poštivao, pridržavao se uputa, čak mi je sugerirao da zaposlim toga i toga, jer je to sin od njegova brata iz Partizana, iz, ne znam ja, iz JNA i tako dalje. I ja ne bi imenovao, ali ima još jedno, dva, tri su sada generali i tako dalje, koje sam ja morao uvesti u tečaj ili u službu, jer su to djeca od njegovih prijatelja, kolega i tako dalje i tako dalje. Imamo još 7-8 minuta. Molim vas, prvi hrvatski redarstvenici, malo opišite situaciju, dolazak njihov. Tko su bili ti prekrasni dečki? Što ih je čekalo kada su došli na akademiju? Gdje su trebali biti testirani? Kako su svi najednom postali daltonisti? Čujte, u te redarstvenike do njih se došlo jer je bivši ministar Mulc, pokojni, pa onda tadašnji pokojni Boljkovac, penzionirali su svu srpsku čelja, da tako kažem, zloupotrebiši diskreciono pravo, a to se pravo sastavilo da ako si radio 10 godina na ovlaštenoj službenoj osobi, ministar te može penzionirati. Taj član zakona važi i dan danas i u Hrvatskoj vojsci i policiji. I onda ovaj samo dali smo u matricu, gori su pisali ime i prezime i to je išlo. I ako sam na kolegiju prvom, kad smo imali sa Boljkovcom, ja i ne znam, bili su i stari sastav još te, kada smo preuzimali službu, dogovorili se da kako dalje raditi, da te ljude treba, međutim pravoslavcima je bilo masa pošteni ljudi. Uostalom, nemojte zanemariti činjenicu, ja navodim, o njemu se vrlo malo zna, on je bio moj pitomac, Alavanja. Pokojni. Pa to je prvi Srbin koji je pao tamo negdje kod Knina za Hrvatsku. Nema ni spomenika jer tad je on kao policajac sahranjen sa križem nosio zvijezdu petokraku. A to su bila pravila. Jer mi do Božićnog ustava morali baš obligacijono poštivati zatečene zakonske propise. I sad kad meni neko kaže da je redarstvenik, kada pripada toj satni ili toj bojnoj, jer ja sam se kao legalist bio bi završio, ovo se jedno čekali. Veli u Hagu, u diskusiji, ne znam, rasporu kad su vodili Srbi, su konstatirali da jedino nisu mogli jer sam koristio i služio se sa starim zakonima. Dakle, bili su nazivi Četa i tako dalje, da. I tako nisu došli jer mi smo naprosto htjeli preskočiti sve postupke i to je ta paralelna linija zapovijedanja. Koliko god mi sad govorili neke stvari. Ajde, emisija, bolje da se vratite na osnivanje i ovo. Molim vas, kemijskom ono, kako doček. To da su svi dečki. Prvi autobus je došao iz Vinkovaca. Bilo je u njemu 59 budućih redarstvenika, ovlaštenih službenih osoba. Javili se svi dragovoljno na zdravstvenom pregledu da bi postala ovlaštena službena osoba. Piše u zakonu koje kriterije treba ispuniti. I svega je prošlo 17 ili 18, ima spisak koji govori. I sad, ako mi sad svaki autobus dovede toliko ljudi i toliko primi, ne mogu ja izvršiti zapovijed. Za godinu dana. I sad šta ću ja? Ja ne, velim ima, rekao, oni idu kući, jer putne troškove su dobili autobus vamo i tamo, retur. Rekao, ote vi u obrazovni centar, gore u policijsku školu i spavajte. Ali molim disciplinu i red i mir. Ako čujem što, pravila ne važe više da govorim. Drugi autobus dolazi i sad na autobus su oblijepile slike Tuđmana i zastava. Ta zastava nije imala grb koji danas imamo.
samo imala grb sa ovim i prvo polje bilo bijelo. Mi smo izbore kao pokret HDZ dobili sa prvim poljem bijelim. I sada taj šef koji je odatle poslije i kasnije otišao u mirovinu, zabranio jer te slike ne može ući autobus u školu, iritiraju te njegove ljude koji su unutra. To su pretežno ljudi pravoslavne vjeroispovijesti. Nisu ljudi, ne krivim ja te ljude, ali krivim šefa, ali iritira. I ovaj mene zove, kad je došao u problem, ja zovem Boljkovca, kako ministra da poduzme mjere, veli ti zovi Franju. Jer Boljkovac je Tuđmana zvao Franju. Ja zovem predsjednika, veli imamo problem. Reka je Joža da ja komuniciram s vama. Tuđman je reka, zastave skinite, a moje slike ne stoje. A slučaj daltoniste? Da, zbog čega je tako niska prolaznost ima bila? Ima drugi problem. Ja u knjigi, nas smo svega dva živa iz te komisije za zdravstvene preglede. Doktor primarius je, on u mirovini je fučkar. Kad bi on obavio sve preglede, onda je dolazio na zadnji razgovor gdje smo mi pregledali te nalaze i da li je prošao ili nije. I većina je bila slabo vide, 7-8 bodova nisu inteligentni, svi debili i daltonisti. I onda već vidim momak ko gora zelena, što bi mi rekli, na vratima, nije prošao. Radi čega je daltonista? Ja olovku pitam njega, reku, koja je ovo boja? Ovo je li plava? Reku, dođi ti vamo bliže. I on sad ja njemu usporedim ono što smo imali boja i ti doktor, jel? Čovjek raspoznaje sve boje. Znači, neko je fulao tamo na optici, jel, za te oči, ali toj se ženi ništa nije desilo, mislim da i dan danas radi. A ova što im je davala da su svi debili, otišla je u Dubrovnik i ne znam da li je otišla u mirovinu, ali od osoblja niko nije stradao, niti ko dobio otkaz. Iako je piše o 70. Otvorili su nalaze, jel? Da. To je 90. Koji? 90. Kraj 7. Početak 8. Jer je to taj, ja sam za praktički ni 15 dana, meni se javilo oko 3.500 ljudi. Jer ima dokumentacija koja govori o tome, osim spiskova. Ja sam jedno uspio dobiti 1648 ljudi. Taj test je rigorozan za ovlaštenu službenu osobu, jer mora osim nekakvih zdravstvenih, psihofizičkih imati neke druge zdravstvene sposobnosti, jer ovlaštena osoba mora ići za ronioca, mora ići daleko nad prosječan. Da, nad prosječan. Evo, mi imamo još jednu minutu. Samo želim reći našim gledateljima da knjigu pišem, pisat ćem na ekranu, na dnu ekrana gdje mogu nabaviti knjigu. A evo, s obzirom da je profesor recenzent, možda evo još ovu jednu minutu. A rekla sam ja, brzo će emisija proći, ima puno toga za... Mogli bismo cijeli serijal, ali bit će još prigode. Profesor, evo, možda malo ono što je aktualno, vidimo zapravo padaju maske kao što su padale kad je bila u pitanju Istanbulska konvencija. Vidimo i sad ovo što se događa u Vukovaru. Na jednom oni koji bi sasvim prirodno trebali biti u subotu ili podržati prosvjed, logično je da nakon tolikih godina trebaju krivci odgovarati za ono što su činili 1991. godine, a ne odgovaraju. Evo, mi nakon svih tih silnih godina, jedni su za prosvjed, drugi su protiv. I to, ovi koji su protiv, s takvim argumentima da je čovjeku, blago je reći, neugodno to slušati. Dobro, danas očito puno toga se zna iz ove knjige. Gospodin Krmpotić, cijeli njegov život je jedna vertikala i hrvatske sudbine. Dakle, preko njegove osobne sudbine i stjecajem okolnosti obzirom na dužnosti koje obavljao, može se sjajno vidjeti što se događa u Hrvatskoj. Danas je to, kao što ste vi sami rekli na početku, zapravo potpuno jasno da je knjiga možda izašla prije 10 godina. Rekli bi, to je nešto ludo, nevjerovatno. Međutim, u knjizi je obilje dokumenata, dakle preslika dokumenata koji nedvojbeno potvrđuju, evo što smo ovo kratko samo nešto načeli u emisiji. Međutim, kad se radi o Vukovaru, dakle naraštaj koji je zapravo iznio tu nemoguću misiju, dakle da obrani
samostalnu Hrvatsku državu, doslovno nemoguću misiju. Dakle, i to je prirodno, rekao bih, ima potrebu da se neke stvari stave na svoje mjesto. I u tome smislu, dakle, vukovarski prosvjed ja osobno ne doživljavam, mislim da ga tako i gospodin Penava u svim javnim očitovanjima postavlja, jer to nema veze s nekim političkim igrama kao što se pokušava prikazati, da bi se onemogućio taj prosvjed i da bi se minimalizirao. Naravno, sve ima svoje dimenzije, ali prvenstveni cilj, obzirom na svetost Vukovara, doslovno svetost Vukovara za hrvatsku sadašnjost i budućnost, hrvatski identitet i svu tu simboliku, dakle, sigurno, dakle, nije intencija Vukovaraca, pogotovo gradonačelnika Penave, da to u bilo kojem smislu, dakle, spusti ispod te razine, nego je elementarno, dakle, civilizacijsko, ne samo hrvatsko pravo tog naraštaja, da se utvrdi ta elementarna istina, dakle, ko je zločinac, a ko nije zločinac, odnosno ko je heroj, a ko je zločinac. I u tom smislu, a obzirom na ovo što smo rekli u emisiji, dakle, jasno je da hrvatske institucije su ne samo sada, dakle, nego to je kontinuitet, a ovo je samo što se sada događa nastavak, dakle, sudjeluju u jednoj perverziji, doslovno, dakle, da izokreću stvari, dakle, da su potpuno izokrenuli uloge agresora i žrtve, heroja i zločinaca, što se mogli bi sad ovdje tonu primjera nabrajati, i tome se treba žestoko suprotstaviti. I u tome treba vidjeti poticaj, dakle, ozdrave hrvatske institucije, da zapravo implementiramo evropsku i pravnu stečevinu, a ona je baština humanizma i svih pozitivnih europskih nasljeđa. Evo, da to zaživi u našim institucijama. Ova knjiga je, naravno, prinos tome. Ja je preporučujem. Evo, dakle, ne morate čak ni čitati što piše gospodin Krpotić, ali pogledajte dokumente i bit će vam sve jasno. A onda pročitajte što govori on, pa će vam biti jasno da je točno i ono što on govori. Evo, hvala mojim gostima. Jako brzo prođe sat vremena. Preostaje mi još da se zahvalim gledateljima što su bili s nama 60 minuta. Vidimo se za tjedan dana. Govorit ćemo o tome što će se dogoditi, što se događalo. Tada će to već biti prošlo svršeno vrijeme 13. u Vukovaru. Za neke vidimo se za tjedan dana, a za neke vidimo se u subotu u Vukovaru. Srdačan pozdrav!